Da, meni je zanimljivo kako su oba trenera nastupila u utakmici, prije utakmice i za vrijeme same utakmice. Ja i drugi su pričali o tome kako nije to baš toliko bitno, kako se ništa danas neće odlučiti, kako ima još vremena da vidimo šta ćemo. Ja mislim da su ja i drugi postavili utakmicu na X.